plivanju u otvorenoj vodi tri su glavne stvari na što trebamo obratiti pozornost. Orijentacija, strah, otvorene vode i pothlađivanje. Neopren će riješiti ovo zadnje, a za strah ništa drugo nego ući, ako je prilika, i uživati u otvorenoj vodi. A ovaj video će pokazati kako se može ljepotu se doživjeti prilikom jednog takvog susreta sa prirodom. Najbolji način da se trenira orijentacija je da se pliva u otvorenoj vodi. A upravo je to ono što odlučuje kasnije da ćete uspjeti na svojem plivanju i triatlonu i na Ironmanu.